Pakrac, Brinje i Lovinac pod okrilje Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, danas smo se sastali ponovno dio samo, naravno stožere pitaju gdje idemo danas, jer naša kampanja ne prestaje, naša kampanja ide od sutra pa do 5. mjeseca kada ćemo ponovno imati veličanstvenu pobjedu Hrvatske demokratske zajednice i vidjet ćemo na lokalnoj razini koalicijskih partnera. I želim se ovom prilikom zahvaliti svima koji su dali glas najjačoj stranci u povijesti Hrvatske, Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Tako da možete gledati, ali imat ćete te dokumente u rukama, da ne morate pisati. Dakle, vidite da je u gradu Gospiću Hrvatska demokratska zajednica deklasirala svoje suparnike. Tu prije svega, naravno, mislim na SDP. HDZ u gradu Gospiću dobio 64%, a SDP 20%, što jasno govori ne o samo kampanji koju smo proveli na jedan korektan način, već to govori o radu Hrvatske demokratske zajednice u posljednjih 4, 8, 12, 16 i 20 godina. Je od većih gradova i sjedišta županija najbolji grad po izbornim rezultatima i rekao sam da ćemo još jednom pokazati da je grad Gospić veliki i da nećemo dozvoliti da ga itko vrijeđa, i grad Gospić i sve općine i gradove ili županije, da su u bilo kakvom smislu mali. Dakle, grad Gospić ima najbolji izborni rezultat od svih sjedišta županija i ono što je bitno, najveću izlaznost. Nakon toga, evo, pogledajte rezultate i sa područja Ličko-senjske županije. Još jedan dokaz da smo zapravo pokazatelj kako se kampanje treba voditi, kako treba služiti svojim građanima, kako treba biti ne na vlasti nego na kormilu ove županije, ovoga grada i Hrvatske u cjelini, i kako podcjenjivačka, pljuvačka, balkanska, nasilnička politika nema prođu kod birača, i to govore ovi rezultati. Sljedeći slajd govori naravno i o preferencijalnim glasovima ličkih kandidata. Za rekao sam da je cilj ovoga stožera i taj cilj i letvica je bila visoko postavljena, da, dakle, cilj je postavljen 10.000 glasova na području Ličko-senjske, na području 9. izborne jedinice. Kao što znate, dobio sam 10.107 glasova, a u Ličko-senjskoj županiji 7200, gotovo 7300, dakle, dobio sam još 3000 glasova van ove županije, a morate i to znati da preferencijalnu kampanju nisam vodio ni jednoj županiji, ni Splitsko-dalmatinskoj, ni Zadarskoj, ni Šibensko-kninskoj, ali sam ipak dobio oko 3000 glasova. Dobili oko, ja sam dobio 7300, a on je oko 2300, dakle, 3 puta više, i rekao sam da neće dobiti ni trećinu glasova onoliko koliko sam ja dobio. Naravno, želim se zahvaliti ovom prilikom i svima onima koji su meni dali preferencijalni glas. To me obvezuje, jer dobiti 10.107 glasova obvezuje čovjeka, jer je to jedna velika vrhunska moralna i politička poruka i meni da štulju moj rad, a i mojoj odlučnosti, još jedan vjetar mojoj odlučnosti da se borim za ovu Ličko-senjsku županiju, da zajedno sa svojim stožerom koji neće biti raspušten, koji je ovdje, možda će biti, dakle, frontmeni promijenjen, jer naravno tu će biti kandidati za načelnike i gradonačelnike i župane, ali ova je kampanja bila, kao što sam i govorio, jedna moja poruka kako, na koji način se treba voditi kampanja. Dakle,